Pozdrav ekipa, malo je sad već sumrak, pa vas neću dužiti, evo čisto da vam pokažem detaljnije ono što sam si uzeo u Novemi dok sam bio i na servisu s motorom. Naime, radi se o Huigi paru univerzalnih pomoćnih farova za motore, ili ti nazovimo po naški maglenke. Znači one su aluminijska, to su u aluminijskom su biti kućište koje bolje odvodi toplinu. Čak sam testirao, znači ni ne zagrijava se toliko jako kako to izgleda, da je to glomazno i veliko. Izrađeno je, znači kućište od obojenog visoko kvalitetnog aluminija. Sama svjetla daju, normalno da su LED, a daju, ovdje je baš sad mrak, neće se ništa vidjeti nažalost, daju baš onak super bijelu boju i kompaktno paše sa prednjim farovima kad se upale i baš je i po danu jako uočljivo. Po meni baš je savršen dodatak prednjem svjetlu, a imaju jako nisku potrošnju energije, tako da ne trpi baterija. Ostatak ću vam pričati, znači, u samoj vožnji, kada budemo vidjeli kako to izgleda. Spajanje, znači, ide preko releja, znači vi kad date kontakt, one se tek pale nakon 15 sekundi, ako ostanu nedo Bog upaljene, isto automatski relej gasi ta ista svjetla nakon što vi ugasite motor. 40 W, znači 20 W po svjetlu i mislim da je negdje oko 2000 lumena osvjetljenje po rasvjetnom tijelu ili 4000 zajedno. Pa budemo vidjeli sad u vožnji kako će to biti, s obzirom da je sad već lagani sumrak, negdje 8 sati, pa krenimo. Sad će Nika samo upaliti svjetla da vidite koliko se bude vidjelo na kameri. I sad treba, znači, 10 sekundi da se upale svjetla. Evo, sad recimo vidite kako to blješći ili ne blješći. Pa ćemo sad vidjeti koliko će to i kamera moći uhvatiti na cesti. Evo samo da vidite, znači, kratko svjetlo od stroma, koliko se to može vidjeti. Dugo svjetlo od stroma i sad ćemo upaliti maglenke. Bum! A? Koliko svjetla ima. Hajde da vidimo kako će se to pokazati sad u vožnji. Opa. Okej. Zabar sam vizir spustiti, ali da. Ovdje svuda ima dosta ulične rasvjete, pa je to dosta dobro i pokriveno. Ali da svijetli, bome svijetli ko Betlehem, kako bi se reklo. Sad ćemo ih probati ugasiti, samo da vidim još jedan, ovdje ima baš sad mraka, relativno. Da. I taman ovaj krug, tamo i tamo, mi one upotpunjuju šta treba. Sad ću ići u jednu ulicu u koju znam da baš nema ulične rasvjete, pa da vidim kako to funkcionira, mada za sad mi se čini to brutalno dobro. Navigaciju sam ugasio, nema smisla mi sad raditi, vozim se po gradu, ali ono čisto da dobijete bolji dojam s obzirom na svjetla. I što je dobro, vidim, nikome ne blica, znači nikome ne smeta. To je po meni onako bitna stavka. To je to, sad sam došao u ulicu baš gdje ono fali full ulične rasvjete. Pa ću dodati i dugo svjetlo. I sad to izgleda onako kako treba, pogotovo u zavoju. Evo sad vidite kako je bez. Sad ću se dignuti samo da vidite bolje. Znači bez ikakvih osvjetljenja i sa osvjetljenjem. Znači meni je najveći problem predstavljao kada ovak dođeš bez ulične rasvjete i sad skrećeš recimo u nekakav lijevi ili desni zavoj
I pošto je kratko svjetlo nekak čudno odrezano, pri skretanju ti gubiš jedan dio kuta koji je jako bitan. Znači ne vidiš taj dio ceste ako nema osvjetljenja ovoga uličnog, ne? Znači nisu veliki potrošači, negdje su 20 W koliko sam vidio po rasvjetnom tijelu i 2000 lumena po rasvjetnom tijelu, to je znači jakost ovog bijelog svjetla, što je stvarno fajn. Ono što mi se ne sviđa osobno, to je ovaj prekidač koji mi baš ne ulijeva nekakvo veliko samopouzdanje. Pod time mislim ono na kišu, mada piše da je vodootporan, ali baš mi djeluje na turbo jeftino. Ne mora biti, možda samo griješim, ali mislim da su se oko tog dijela mogli malo bolje potruditi. Vidite koliko je slabo kratko, dugo. Ok, i sada ćemo upaliti njih. Koliko to jače. Vidite, sad ovo kod skretanja, toga nije bilo. Znači ja nisam vidio ovaj tu čošak. Znači kad ti skrećeš, jer ovo svjetlo, sad ću ti vidjeti malo, ugasim, ok. I šta ti skrećeš i ti vidiš ovdje, ne vidiš ovu rupu. To je bio problem. To. Odlično. To je to što je mene zanimalo. Odlično. Malo sam se uspuhao. Vjerujem na ovima modelima koji dolaze, mislim što se motora tiče, koji dolaze već sa ugrađenim LED rasvjetama, da to stvarno radi tako i da je to super. A sa ovima, mislim na klasična, to je tak kak je, ali ovo radi stvarno brutala. Sad kažem opet, ne znam koliko će se na kameri vidjeti, ovo je ipak GoPro, a GoPro baš si nisu dobri noćno snimanje i noćni uvjeti rada, pa ćemo vidjeti kako će to sve biti. A kud ovi ljudi svi idu? Mislim 9 sati i 26 minuta. Šta se dešava? Danas šta u Bjelovaru? Ne znam, evo iskreno. Nemam blage. Da, zaboravio sam reći, znači cijena samih Puigi maglenki iznosi oko 160 eura, plus mislim da je uradnja još bila cca 20, ako se ne varam. Spojeno je znači preko relea koji upravlja direktno sa napajanjem. Znači da se ne desi veliko, nazovimo to, cuclanje struje prilikom paljenja motora. One imaju kašnjenje od nekih 10 do 15 sekundi, što je vrlo dobro. I kad se motor ugasi, rade još nekih cca 5 sekundi dok relej ih ne ugasi. To nije ništa strašno. Ali najbitnije je ovo kod samog paljenja, da ne bude nekakvog zeza. Samo spajanje dobio sam šema, tako da se može vrlo jednostavno samostalno spojiti. Ja sam to odradio u ovlaštenom servisu, kad sam već bio tamo tako. Tako da sam vrlo zadovoljan sa time. Mislim, ne sa servisom, neko sa maglenkama. Malo jesam bio skeptičan, ali stvarno to radi vrhunski. Kažem, najbolje se primeti u znači nekakvim ovako gdje nema dobrog uličnog svjetla, onda to radi kako spada. I ono što vidim i što mogu primijetiti, što mi je najgore, što mi se oči već brzo priviknu na tako nešto, tako da ja sad realno ni ne kužim da mi one rade, a vjerujte, rade. Znači, stvarno rade. A najbolje je recimo po danu,
šta je toliko uočljivo, kaže mi Slađana, da je kad je bila na brzoj cesti ispred mene, ispada ko ono kamion kad popale sva svjetla, stvarno onak je uočljivo strava. Aj, rekao, super. E sad, ko voli neki izvoli, ko želi nek instalira, ko može nek instalira, gle, kreditne kartice trpe čuda. A gle, na 26 rata, bože moj, pa uvijek to prođe. Šala. Kažite mi šta vi mislite o maglenkama, ne mislim ovim, općenito o maglenkama, o rasvjeti koju ima vaš motor, vaš stroj. Da li je adekvatna i dostatna za nekakvo dobro uočavanje? Ja smatram da na stromu ovom, čak i D i onaj GSX nešto koriste isto svjetla i da to baš osim vizualnog, čak ni vizualno nije nešto ekstra, a kamoli funkcionalno. Onaj stari 650 strom, ono su bili reflektori svjetla, pa Slađana na 650 sve ima fantastično svjetlo. Znači ono lupa ko parobraz, stvarno se vidi onako kako Bog zapovjeda. A ovo sve je tako nekakve vrlo čudno upitne kombinacije i kvantitete. No dobro, da više ne dužimo i ne kompliciramo. Evo, ja sam prošao ovaj dio i stvarno sam zadovoljan. Mislim, grad ima osvjetljenja, to je ok, ali ok, opet je bolje vide, normalno, ne? Ali, kažem, ovaj dio kod skretanja, što sam vam pokazao na onom dijelu što je meni problem, znači ti kad skrećeš lijevo ili desno, pa onda ti ne vidiš taj kut, da li ima šta na cesti, da li je rupa, da li je kamen, da li je nešto. Ovo sad upotpunjuje taj dio. Znači to mi je bilo onako od presudne važnosti. I normalno da sam uočljiviji drugima. Sve to dolazi dodatno onako ok, ali ovo je bilo broj 1. Eto, pa vi kažete šta vi mislite o tome. A do drugog puta ekipa i drugog gledanja ostanite mi dobro, pazljivo vozite, čuvajte druge, a čuvajte sebe i vidimo se u nekom drugom videu, u nekoj drugoj avanturi, a do tada tipa lijep pozdrav.